Nekome je dosadno dok ga tuku, nekome dok pliva, nekome dok trči, nekome je dosadno dok spava. Da ja ne bih nagađao o tome kad je kome dosadno, najbolje je da odem pa da se raspitam. Evo da pitam ovog dečka, prvo kako se zove, to mu je lakše. Ja se zovem Stefanovic Dragan. Da li je tebi dosadno? Kad mi je dosadno? Meni je dosadno kada pada kiša. I još? I kada trebam da idem kod berberina. Ideš kod berberina da se briješ, jeli? Ne, da se šišam. Meni kad je dosadno, ja razmišljam da sam kraljica i da imam veliki dvorac. A za lek protiv dosade mislim da treba oblačiti mamine haljine. Hvala ti, Zorice. Mislim da je tvoj lek vrlo dobar. Dođi ti ovamo. Obrati se deci našeg naroda sa jednom preporukom šta da rade protiv dosade, gledaju kamere. Protiv dosade ja predlažem da se žvrlja po zidovima. Da se žvrlja po zidovima? Da. A kad je tebi dosadno i kad žvrljaš po zidovima? Meni je dosadno kad idem kod lekara. Onda se spremim i odem. Tamo čekam jedno 1 sat i onda kad me prozovu ja uđem. Jeli, Matija, molim te, koje tekstove ove pripremao? Jesi ti to? Samo ja, da. Ti si. Da. Dogovorite se o temi? Pa skoro i ne, samo tek tako, provizor. Od emisije do emisije ipak. Jeste. Da. To je bio... Aca Antić je u stvari... Aca Antić, da. To vodio. Aca Antić. Kako je bilo raditi sa njim? Ja ga znam već kao poprilično starog. Pa on se posle pročuo po onim pričama iz Nepričave. A on je tako bio drugar Duška Radovića i jedno se primećivao. Međutim, bio je vrlo delikatan i... On je potpisivao kao urednik i kad sam bio mali. To je isto njegova bila. Da. On je radio to. Sigurno. Da. A htela sam da te pitam, a radio si mnogo sa Zukom? Zukom Džunkurom u tim slikama sveta. On se već, što kaže, bio isto raskomotio po televiziji kao putopisac i znalac. Tako da... I kad smo se smenjivali, kad jedni nisu mogli, drugi su nastavili, ali sve u stvari iz istoga kruga. Prijatelji i da skoro publika nije ni primećivala da se nešto važno promeni. Da, a kaži mi, molim te, a kako je došlo do toga? To je ipak prva stvar, jer prva stvar slike sveta, pa onda tvoji tekstovi dramski, dečiji, ja mislim da je... Šta je bilo najranije? Pa Duško Radović je bio urednik dečjega programa, ali u stvari i to što je on pisao za decu i to što je radio na televiziji, to je samo uslovno za decu. I nekako su se, dok je on tu bio, nisu ni ti termini bili... kao sada negde kad deca spavaju, nego u stvari dok su budna i dok deca gledaju televiziju, a onda su to gledali i odrasli. Tako da ne znam kako je sada, ali tada ja nisam mogao da razlikujem ko je to više gledao, odrasli ili deca i ko je više na to sve reagovao, ali... Duško je imao ideje i onda je ljude koji nisu nikada ni pomišljali da pišu za decu, on ih je nagovarao. Tako da ja ne bih nikada ni ti vodio neku emisiju, ni ti nešto pisao, da me on nije nagovorio. I što kaže, ja sam došao iz nekog sveta gde nema dece, gde su svi... odrasli čim se rode i nema igre, nema dokolice, nema besposlice, nema, svi su odmah čim se rodiš ti si već nečiji ujak i neki stric. Tako da je u stvari deca uopšte kao pojava i dečja poezija i literatura to je nešto, to je deo nekog demokratskog društva i nekog većeg standarda. Tako da nije čudo da se to desilo najpre u Vojvodini, da se pojavio Čika Jova Zmaj sa dečjim pesmama i dečjim listovima i u toj Austro-Ugarskoj, u stvari, koja je imala neki viši građanski život nego što je u našim dinarskim sistemima, to se tu i rodilo. Tako da tu su se rađali i ovi dečji pisci. Dobro, ali voleo si ovo da radiš? Ne, voleo sam i naročito te reakcije, pošto sam ja recimo jednom u toj emisiji rekao da nekog dečka vidim kako, šta on radi i kako ne gleda samo on mene nego i ja njega, i to je bila takva komunikacija da su se javljali ti dečaci koji su sa mnom imali neki takav kontakt, i bile su te uzvratne reakcije koje su onda davali ideje kako da se i šta tu priče emituju, i mešali smo se sa decom i deca sama su učestvovala u tim emisijama. Mi smo bili neki voditelji. Da, ja najviše volim onaj jedan, i to ćemo prikazati naravno, pošto su iz tog perioda samo slike sveta sačuvane, ove ostale tvoje o kojima ćemo sad pričati nisu. To je kad ti na kraju, ako sa tog stola samo kažeš ajde ti mali tu, ti najmlađi što sediš tu, ustani sad lepo pa pritisni ovo crno dugme. I onda je vrat. To što se govori. Pa ja mislim da je Aca Antić u stvari sačuvao to. To je bilo kod njegove žene ili kod njega posle nađen. Da, nešto smo dobili od njegove žene, to je tačno. To je tačno. Ali znaš šta, to je film, a film trpi sve moguće torture ljudi, naravno, koga bi drugog, i uslova malo. Tako da je to što je na filmu, ovo ostalo tvoje snimano elektronikom. I to su te trake koje piši, briši. Bilo je malo nestašice, a malo si ti bio možda kažnjen nekim brisanjem i nerepriziranjem. Ne, ja sam bio zabranjen. Nisi bio dobar. Ja sam... To ćeš ti da kažeš. Kako da kažem? Vrlo rano sam ja uključio i svoju decu u te emisije. Recimo, Ljudmila i Olja su bile bebe, a ja sam vodio neku emisiju na radiju. I onda sam ja otprilike postavio neka filozofska pitanja. Šta vi mislite, da li je Platon u pravu kada on kaže da bi pesnike trebalo isterati iz države, a onda one mjauču, oni viču da, dobro, jeste. Ili druga filozofska pitanja gde sam ja njih uzimao kao sagovornike koji na to imaju neki komentar. Ali onda je izbila ona afera predlog za razmišljanje, baš koji smo to pričali, koja sad ima neku godišnjicu, pa su one skinute. A odjednom kad su u tim slikama sveta i što... One se toga ne sećaju. Duško Radović je bio pozvan kod nadležnih da mene skine. I sad sam tu slušao više puta razne obrazloženja. Jedna je bilo nije za pominjanje. On je došao kod mene pa me izveo u Tašmađarski park i ispričao da to više ne može biti, jer mu je ovaj direktor rekao da sam ja jedan od najopasnijih špijuna stranih. A to je zaključio? A Duško rekao, pa ja znam čoveka dobro i tako dalje. Ne znaš ti ništa. Ti si naivan, a ovo je sa mesta koje ne govori gluposti i koje zna malo bolje nego ti. I tako smo se mi dogovorili. A posle kasnije, kad je bila neka druga zabrana, onda je bio direktor Vukos. E sad on nije baš takve besmislice pričao, nego mi je rekao, kaže, Ima drugova koji ne vole da te gledaju. Tako da drugovi koji imaju televizor i koji biraju koga će da gledaju i koji im se sviđa, koji im se ne sviđa i prema tome se uređuje i program. Ali i sam Duško je, kao što znaš, napustio i morao da napusti televiziju i da ode u atelje Borba gde je tamo pisao konferanse, reklame, išao sa ESMO mreže po Makedoniji. A šta je, molim te, a te dve drame koje si ti napisao, Honorarni kralj i... A to su bili neki vrlo, kako da kažem, dobri i važni konkursi, gde su oni, recimo, i za ove TV drame ozbiljne i za decu imali izvestan broj autora koje su pozivali da napišu tekst i onda je bio već Voz koji je nosio naočare. I otkup. Iako ne bi bilo emitovano, to bi bilo plaćeno. I to je za nas pesnike bila velika privilegija. Već je bila privilegija što su te zvali, a još pogotovo ako to bude emitovano, ali već samim tim je otkupljeno. I ja sam onda seo da nešto napišem dva puta i Duško, kakav je on bio u svakom pogledu izuzetan. Tako da, što kaže, ne znam da li to da kažem, kad je preminuo, onda meni kaže njegova žena. Kaže, znaš, ja mislim da njegov mozak nije trebalo sahraniti. To je trebalo negde da se ispita o čemu se tu radilo i šta je sve u tom mozgu bilo. I ja zaista, imao sam i drugi prijatelje, tako da sam žalio samo njihovu glavu. I to mi je bilo besmisleno da, recimo, čovek, zato što ima vodu na plućima ili u kolenu, da zbog toga moramo da i njegovu glavu izgubimo. A ta glava je bila kao jedna građevina, kao jedna biblioteka koja se decenijama pravila i punila i sad odjednom kao da je nikada nije bilo i nema niko da je nasledi, nego sve opet iz početka kao da ona nije postojala. U toj draguljarnici njegovoj velikoj tu je bilo svega i svačega. Tako da je on mogao da svakoga ko je nešto značio i pisao, angažovao da piše i za decu. Nije to bila neka sekcija, što kaže, koja je nekako bila i kao nekoga nižega ranga. Tako da sam ja kazao da je on priznati genije nepriznate književnosti. Zato što i ta sama književnost koja je nešto najozbiljnije i najdarovitije što smo imali, držana u nekoj magarećoj klupi, a on je opet bio superioran u toj oblasti u koju je za sebe ogradio, pa je onda kobajagi drugima prepustio ozbiljnije i važnije stvari, a on će da obrađuje taj mali, skromni vrt. Međutim, sve ove pesnike koje imamo i koji su bili daroviti, on ih je pozivao da u tome učestvuju i na njih računao kad je imao te razne ideje za različite emisije i to je bilo vreme kada je sigurno dečiji program televizije Beograd bio nešto najozbiljnije i najuniverzalnije i najdopadljivije i najšire gledano i gde god su učestvovali po svetu, po ovim raznim festivalima, oni su svuda bili pobednici, jer je taj duh i ta pismenost koju je on imao, a on je imao ovako nešto što bi se reklo prema samoj pismenosti kao nekoj čovekovoj unutrašnjoj vrednosti. Za njega kad kaže da je neko pismen, To znači da je on u svakom pogledu kultivisan, emancipovan, produhovljen. Divio se svom ocu, pa mi je rekao da je njegov otac bio pismen. A ta pismenost se očitovala što on napiše njima šta treba da urade, da iscepaju drva ili ne znam šta po kući, ali tu on nije vidio ni jednu grešku. Nijedno ne mogu zajedno, nijedno bio, nijedno bi. I već je to bilo dovoljno da ga on smatra čovekom višeg reda. Dobro, da se vratimo na Honorarnog kralja i Voz koji je nosio naočare. Šta je tu bilo grešno? Ja ne znam te tekstove. Ne znam sadržaj tih drama. Ti imaš te tekstove sačuvane? Honorarni kralj i... Imaš, nemaš? Negde sam imao, pa nisam odavno to mogao da nađem u tim papirima. Ali to je isto bilo njegovom zaslugom, da sam ja to uopšte zvan. Tako da je bio prvi put jedan voz koji je nosio naočare. A to se radilo o tome kako jedan čovek, on počinje negde u nekom vozu da sa nekog skida njegove adiđare. On je neki božjak, ali on sa nekog ko je sav nakinđuren i nakićen počinje da mu to otima. I odjednom mi gledamo kako taj nikoji postaje neko i, što kaže, pretvara se u nekog gospodina, što kaže, i džentlmena iz višega društva. A onda nailazi neki sledeći koji dolazi na njega. E, to on već ne može da podnese. Sad on to poziva u pomoć, što kaže, vlast i zakon protiv tog bezobraznika. Kako on misli, to je moglo jednom. Ali ne može više da se ponavlja. A počeo je sa tim da ovom čoveku govori šta ti izigravaš, ko si ti, šta ti misliš da... Šta će tebi lula, otkud tebi te naočare, šta si ti umislio da si. Ali kad je on to isto postao, onda je to branio svim silama. A ovaj Honorarni kralj, to je isto bilo nešto, izazvalo neku veliku gužvu u tom smislu što se snimao neki film o nekom stradanju u nekom logoru. A u stvari sam ja jednom možda našao motiv za to što sam pisao u nekom TV prikazu koji je Duško Radović na neku emisiju napisao, a ticalo se o tome da si u logoru mogao ostati živ, ali u toj drami iz logora nije bilo moguće. I da je taj pisac gori od ovih SS-ovaca koji su to radili, jer ovamo je moglo negde u životu da se nađe neka rupa, ali ovde na papiru, kad je ovo krenuo, tu trava nije rasla. Tako da je ovdje u celoj toj priči bio isto tako neki pravi logoraš koji se odjednom buni. Otprilike nije tako bilo, nego je bilo ovako i neka rasprava, nešto, neki Pirandelo, nešto u smislu drama u drami, film u filmu. Mislim, to je radio Šotra. Šotra jeste. Da, niste odbranili to, pa nisu ni sačuvali. Bilo je to zanimljivo da ja, recimo, nisam posle video kad su napravili tu antologiju šta su sve objavljivali, u ove moje drame nisu stavili ni u onu bibliografiju. Da je to uopšte emitovano. A kamoli da su te tekstove objavili. Znamo da je emitovano. Mislim da ima i kritika za jednu Olge Božičković koja je tada pisala. Nije bilo. Bile su to... Prikaz neki možda, samo. Ponegde ima zabeleženo u tim programima i u tim slikama, ali... Više me je Radović hvalio nego što sam ja mislio da sam to napisao, pošto je to bilo pisano u tim rokovima. Da se napiše, da se stigne do tog datuma i onda navrat na nos. Tako da tu nisu za moj ukus bile prave reči, prave ukruse, ali sam imao druga koji nije štedeo komplimente. Sad, da li je to bio neki pedagoški rad ili stvarno uverenje, ne znam. Molila sam te da doneseš ovu knjigu Čovek bez granica, koja je u stvari opet si ti uspeo da sačuvaš, zato što si sačuvao te tekstove. To su isto nesačuvana tvoja dela za decu. Jeste. To je Ime i prezime, je li tako? Kako nam je Matija rekao, njegove dve drame koje su rađene za dramsku redakciju nisu sačuvane. Što nisu sačuvane, nego je nešto, da li su zabranjene, da li nisu reprizirane i vrlo brzo su obrisane. To se vidi po kartonu tamo koji ide uz traku. I sad, pošto mi smo redakcija za istoriografiju, da ne bismo sada ništa ne znali, a nismo do sada se time bavili, ja sam uzela kao prvu pomoć knjige kritika, odnosno knjige poričene borbe i politike, gde su dva kritičara svakog puta pisala kritiku za dramu, za dečje emisije, za igrani program i uopšte su bili vrlo bedni. Dakle, ako ponedeljkom iziđe nova premijera drame, a svaki put je izlazila premijera ponedeljkom, onda je u četvrtak već kritika. Evo, recimo, sad, ta prva njegova drama iz 1966. godine, koja se zove Voz koji je nosio naočare. Uložili smo. Evo, samo da vidimo kako je 27. Možeš ti ovo da slikaš? 27. kako je išao program. Počinjao u 18:25, a završavao se u 22 vestima. Evo, 20:30, dnevnik je tada išao u 20 časova, 20:30, Matija Bećković, Voz koji je nosio naočare, komedija, premijera, studio Beograd. Pošto smo bili u šemi IRT, uvek je pisalo, evo, ovde u 19:40 je bio Lolek i Bolek, ja se sećam te lutka filmova za decu studio Zagreb. I tako naizmenično. Verovatno je sledeća premijera bila iz Zagreba. E sad da vidimo kritiku, kao što sam rekla 2 dana kasnije. Evo kritike. Olga Božičković nije pisala kritiku tada. Ne znam zašto. Inače, dramski program kao najvredniji i najskuplji svakako je uvek imao i neki tekst kritičara. Evo, ja ću nešto tu pročitati. Evo, to je tu. To je Đorđe Đurđević, koji je bio kritičar borbe. Iako je Matija Bećković u nekim ranijim pokušajima serija Ime i prezime, recimo, spretno prošao kroz vatreno krštenje, pisanje tekstova namenjenih malom ekranu, Voz koji je nosio naočare s pravom se može smatrati njegovim prvim širim zahvatom u oblasti TV drame. Pa sad, recimo, Bećkovićeve parabole o savremenom čiftinstvu, kačiperstvu i pokondiranosti čini nam se da nisu ništa drugo do samosvojna analiza onog primitivizma koji se sreće na svakom koraku i koji u svojoj stupidnosti prelazi okvire pomodne fetižizacije. Mada dramaturški neprevrela tvorevina, Voz koji je nosio naočare na trenutke je proizvodio i prodornije humorističke iskre koje su i tekako mogle da posluže i reditelju i izvođačkoj ekipi. Oni su to i iskoristili koliko god je bilo moguće. Naime, ovo je svakako bila satira, i možda, mada ćemo mi to svakako ispitati u trezoru, svakako ćemo to ispitati, ali ja mogu samo da pomislim da to ima neke veze sa nekim lakim uzbuđenjem koje je tada trajao, jer 3 dana posle te emisije je završen 4. plenum, usvojena ostavka Rankovića, i da li u toj nekoj atmosferi i ovo gledano drugim očima, ne znam. Ali to je jedino što mi pada na pamet, jer to je to. 1. jula 1966. godine je već bilo objavljeni zaključci 4. plenuma ili Brionskog plenuma, kako se to kaže. Eto, to u politici ne vredi, samo da ovo odlučim, u politici ne vredi da gledam nema, dobro sam pregledala, može da se vidi samo kako je najava izgledala, recimo, evo, sa ovim malim znakom televizora, evo vidi se, to je ta 27. jul. Radio i televizijski program. To je to. Idemo na sledeću koja se zove Honorarni kralj, koja isto tako nije dobro prošla. Od kritike, dosta loše od Olge Božičković u kritici. Interesantno je pogledati, ovo je prethodno je bila 66. godina, ovo je sada 67. godina, mart, od jula do marta, program je postao bogatiji. Počinje program u 9:40. I završava se takođe u 22:10 da bi mogli radni ljudi da se naspavaju. Ujutru u 6 su fabrike ili u 5 već radila. Evo tu je 20:30 Matija Bećković, Honorarni kralj. Sad ćemo da vidimo gde je kritika Olgicina. Evo. Ona je evo, ja ću pročitati ovaj pasus. Vrednost Bećkovićevog teksta je u njegovoj pamfletskoj oštrini i ubojitosti rečima. Ona zamera rečima. Mislim da je možda malo pogrešila, da nije malo potkačila i reditelja, nego samo Bećkovića, jer mislim reditelj je ipak treba da nadogradi tekst. Reditelj je bio Aleksandar Đorđević, no svejedno, sad što ga grdimo. Ali ta Bećkovićeva vrednost dobro je znana, u znatno manjoj formi, na stranicama Ježa. Međutim, sve ono što je u tekstu, a još više u samom izvođenju, trebalo da bude dramsko, jer u određenom smislu kao tako i postoji, radnja, vrhunac zapleta, razrešenje sukoba, sprovedeno je nespretno, sasvim bez efekta, do koga je u ostalom Bećkoviću zna se veoma i uvek stalo. Bećkovićev nemirni duh traži neke forme, nove forme, kroz koje bi se izrazio. Očito dramske mu ne pogoduju. Ja mislim da je u stvari, ja stvarno mislim da je možda rediteljski bio pročitan tekst loše. Nije dramu, nije dao tekst, rekao da je dramski tekst. Razumeš? Nije... Tako da mislim da Žao mi što je tako bilo. U ovom slučaju, ruke su mi prljave od ove prljave partije, nemojte nadati, očito dramske mu ne pogoduju. U ovom slučaju on se nasilno ugurao u njih. Čak i sebe lično. To je sledeća zamerka. To da se pisac pojavi, a nama je Matija ovde u studiju, vidjet ćeš posle kad budeš montirala, spominjao Pirandela. Ja sam prešla preko toga uopšte ne misleći da on cilja na to. Čak i sebe lično, njegova osnovna zamisao je zanimljiva. Pobunio se protiv hvalisavca i jednog je udario po prstima. Samo toliko. Jer težina dramske forme progutala je sadržinu koju bi svakako daleko više pogodovao drugi izvođački žanr. Znači, greška je u tumačenju žanra. Možda neka forma svojevrsnog TV satiričnog kabarea, tada pojava pisa i ostalih sudelovača oko dramskog izvođenja lično na malom ekranu ne bi onako štrčala na uštrb stilskog jedinstva. Dakle, jasno je da je u stvari povrkan žanr kroz koji je prikazan taj dramski tekst. Pod žrvnjem ironije. Ako, dakle, uzmemo dramaturške i druge nedostatke Honorarnog kralja i uočljivu težnju autora da se u tom tekstu za ljubav nekog uspelijeg lica ili iznenadnog praska duhovitosti prenebregnu i pouzdanije mogućnosti snažnijih satiričnih intervencija, ostaje dovoljno elemenata koji ne mogu protivrečiti utisku o Bećkovićevoj dovitljivosti. Dakle, njegov tekst je u redu, samo je izvedba, da tako kažem, možda podbacila. To svakako nije razlog da on bude zabranjen. Tako da mislim da je ta kritika koja je u stvari negativna, mada bi se moglo reći po pasusima da je pozitivna, možda samo donela odluku, potkrepila odluku da se ne reprizira. Kad se nešto ne reprizira, onda se jednog dana i obriše. Kad se nije predviđeno da se reprizira, tako? Obrisane su obe drame, oba snimka. Zato ovo sada istražujemo zbog čega. Nismo nešto pametniji, ali možda i jesmo, malo, bar ovako, da pomognemo ovaj razgovor u studiju. Eto, to je to. To je to.